800 društava vatrogasnih dobrovoljnih u Republici Hrvatskoj, tu je 60 i nešto javnih vatrogasnih postrojbi, tu je 350 do 400 vatrogasnih zajednica općina, gradova i županija i naravno tu su i ostali subjekti, a to su i građani, to su stambeni objekti i to su tvrtke, poduzeća, jer gotovo svako poduzeće mora imati nešto od protupožarne zaštite, ovisno o procjeni objekta itd. Dakle, od vatrogasnog aparata, hidrantskog ormarića, hidranta, crijeva, mlaznice, kutnog ventila itd. Tako da mi imamo kao poduzeće nešto oko 6000 partnera, od toga je oko 2000 skoro tih vatrogasnih organizacija, a sve ostalo su zapravo poduzeća iz cijele Republike Hrvatske i jedan manji dio iz Slovenije, Bosne i Hercegovine i Srbije. Mi smo sad ovdje u Zagrebu, a postoji onaj neki ovako pod navodnim znacima animozitet između nas odavde, jela iz ovih krajeva i naših dragih Dalmatinaca dolje. Naravno, kod mene osobno i kod mojih suradnika taj animozitet ne postoji. To je ono valjda Hajduk, Dinamo i slično tome, jel? Ja kada sam osnivao firmu, meni su neki ljudi savjetom priskočili u pomoć. Bili su iz vatrogasnih krugova. I oni su mi rekli, odnosno savjetovali, kako ja moram raditi, odnosno kako tvrtka Vatropromet mora raditi da bi bila uspješna. Jedan od najvećih ljudi hrvatskog vatrogastva u to vrijeme, danas nažalost pokojni, je bio gospodin Milan Kokeza, dugogodišnji predsjednik vatrogasaca iz Dalmacije. On je meni, mi smo se kratko poznavali, možda svega 2 godine, ali on mi je dao takve savjete koji su meni kasnije u mom radu bili od velike koristi i ja sam njemu neizmjerno zahvalan i on kada je umro, ja sam zamolio jednog umjetnika, akademskog slikara, koji je na temelju njegove fotografije napravio portret i ona će, dok sam ja direktor i vlasnik ove firme, zauvijek stajati na zidu u našoj trgovini vatrogasne i zaštitne opreme Vatrogasac u Zagrebu. Tako da kad neki dalmatinci, vatrogasci dolaze ovdje, pa kad vide svoga zemljaka na mom zidu, ne mogu vjerovati da se to događa. Meni, ja ljude dijelim samo po tome kakvi su, a ne odakle su i što su. Kakva im je krvna slika ili možda neka vjeroispovijest i bilo što drugo, to nema veze. Vatrogasci su jedinstveni u svemu, pa tako među njima ima i glazbenih talenata kao što ste vi. Na raznim proslavama primite se i gitare. Pa ja to volim ovako u šali reći, kad je frka onda znaš i svirati i pjevati i sve. Pa dobro, vatrogasci su veseljaci, to su ljudi koji prvo iz velike ljubave rade taj svoj poziv. Oni žive po selima, po cijeloj Hrvatskoj, oni rukovode sa svojim vatrogasnim društvima. Ali znate, ko vam je aktivan u vatrogastvu, taj vam je aktivan i u društveno-političkom životu, i u nogometu, i u kudu, i u nekom glazbenom sastavu, tako da su vatrogasci ljudi široka srca i oni iz velike ljubavi rade to čime se bave. A kad treba, Boga mi navlače na sebe intervencijsko djelo i idu raditi ono što je zapravo osnovna djelatnost vatrogasaca, a to je gašenje požara, spašavanje ljudi i imovine. Evo, nalazimo se sada kod slika naših vatrogasnih velikana, naših utemeljitelja Hrvatsko-slavonske vatrogasne zajednice. Evo, gospodin Đuro Deželić, prvi predsjednik, i gospodin Mirko Kolarić, dakle prvi zapovjednik, odnosno učitelj hrvatskih vatrogasaca. Nalazimo se kod slike gospodina Milana Kokeze. On je danas nažalost pokojni i on je dugogodišnji predsjednik vatrogasaca u Dalmaciji i to je čovjek koji je puno pomogao meni kako bi što bolje i uspješnije radila firma Vatropromet. Pa evo, poduzeće Vatropromet surađuje sa gotovo svim dobrovoljnim vatrogasnim društvima u Republici Hrvatskoj, sa svim vatrogasnim zajednicama u Republici Hrvatskoj, općinskim, gradskim, područnim i županijskim i sa javnim vatrogasnim postrojbama. Ja bih sad želio se zahvaliti na suradnji čelnicima tih vatrogasnih organizacija,
ali pored njih bi se želio zahvaliti i Hrvatskoj vatrogasnoj zajednici na suradnji koja traje evo, već punih 18 godina, svakako Državnoj upravi za zaštitu i spašavanje koja je sada resorni organ za vatrogastvo u Republici Hrvatskoj i naravno svim tim dragim ljudima širom Lijepe naše koji sa nama tolike godine uspješno surađuju. Hvala im svima na tome i svima sretan Božić i sretna Nova godina.